Naš gost, međunarodni tajnik HDZ-a, Miro Kovač. Dobar večer. Dobar večer. Gospodine Kovač, zašto nema mandatara Oreškovića u pregovorima? Gospodin Orešković je svaki dan u kontaktu sa gospodinom Karamarkom, predsjednikom HDZ-a, i sa gospodinom Petrovom, predsjednikom Mosta. Sastaju se svaki dan, a ako se ne vide dva puta dnevno, onda barem razgovaraju dva, tri puta dnevno telefonom. Prema tome, sve je u redu. Gospodin Orešković je integriran u taj proces sastavljanja hrvatske vlade. Znači, tvrdite da su razgovori telefonom dovoljni? Ja to znam. Ja to znam. Znači, situacija je pod kontrolom. Gospodin Orešković je vrlo zaokupljen dvijema stvarima. On mora predstaviti program hrvatske vlade u Hrvatskom saboru i mora isto tako imati svoj tim u saboru kada bude hrvatska vlada i njezin rad predstavljen. Kažite u ovoj fazi sada, može li mandatar odbiti kandidate i predložiti svoje? Gospodin Orešković će dobiti po dva kandidata za svaki resor i moći će reći što misli o kandidatu, o kandidatkinji, i njegova će biti zadnja jer se radi o njegovom timu. Ako mu se ne sviđa jedan i drugi? Dobit će treći kandidat. A sam ne može predložiti ništa. Gospodin Orešković kao predsjednik vlade, kao mandatar, će biti šef tog tima hrvatske vlade, a jasno da će stranke koje su pobjedile na izborima, mislim na HDZ, našu koaliciju i na Most, predložiti gospodinu Reškoviću kandidate za sastav hrvatske vlade. Ima puno stručnjaka u HDZ-u, u našoj koaliciji i u Mostu. Gospodin Rešković to zna, ali ponavljam, njegova će biti zadnja jer se radi o njegovom timu. Gospodine Kovač, tu su se sad pojavila mnoga imena u kombinacijama za ministarska mjesta. Recite vi nama, jeste li vi novi ministar vanjskih poslova? Bilo bi neozbiljno s moje strane da ja o tome sad govorim. Ja to ne mogu, ja to ne želim. Pustimo gospodinu Reškoviću. Želite govoriti ili ne želite? Ne želimo o tome sad trenutno razgovarati. Prepustimo gospodinu Reškoviću, gospodinu Karamarku, gospodinu Petrovu da lijepo tim sastave, da on bude blagoslovljen i u Hrvatskom saboru predstavljen. Ima li i nestranačkih ljudi ili su sve stranački kandidati? Mi ćemo težiti tome da, što se tiče HDZ-a i naše koalicije, domoljubno imamo ljude iz svoje stranke, iz svojih stranaka. Ako ih ne bude za odgovarajući resor, uzet ćemo i nestranački, ali prioritet je predstaviti ljude koji su iz naših stranaka, koji znaju taj posao. Samo HDZ ili ostale stranke članice domoljubne koalicije? Ja sad govorim o HDZ-u, ali jasno da će i naše stranke u našoj koaliciji imati mogućnost predlagati imena. Kažite, kad se razgovori nastavljaju? Sutra. Gospodine Kovač, dotaknimo se još jedne teme. Što će biti s kandidaturom Vesne Pusić za glavnu tajnicu UN-a? Hoće li nova vlada možda to povući? Pa, ono što mogu sada reći je da je gospodin Milanović postupio zaista suprotno uzusima demokracije i suprotno normalnoj praksi. Trebalo je sačekati novu vladu ili već, ako su toliko navalili, trebalo je se o tome savjetovati sa predsjednicom Republike. Radi se ipak o eminentnom vanjsko-političkom pitanju. Trebalo je razgovarati sa mandatarom i sa saborskom većinom. To se nije dogodilo, nažalost. Ovo sve skupa je jako smiješno. Vjerodostojnost Hrvatske je narušena. Narušena time i kandidatura gospođe Pusić za glavnog tajnika Ujedinjenih naroda. Ono što mogu sada reći da će biti... Što to znači? Povlačenje ili ne? Bit će sigurno ta kandidatura koja je, nažalost, na ovaj način kompromitirana. Ona će biti predmet razgovora nove vlade. Ako biste povukli, bili to imalo nekih posljedica za zemlju? Pa, ono što najvažnije je da će nova hrvatska vlada izbjegavati narušavati ugled Hrvatske u svijetu. Ugled, nažalost, je narušen ne samo ovom kandidaturom, nego uopće i dosadašnjim radom gospodina Milanovića. On se posvetio sa svim hrvatskim susjedima, sjećamo se Leksa Perkovića. Nova hrvatska vlada radit će na vanjsko-političkom planu ozbiljno, jačat će ugled Hrvatske u svijetu, a ne na ovaj način Hrvatsku učiniti lošim partnerom u Europskoj uniji i u NATO savezu. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam. Hvala. Čuli